Dobar večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što izdvajamo. Članovi interresorne radne skupine za izmjene izbornog zakonodavstva BiH usuglasili se u pogledu metodologije rada te izglasali zaključak da se raspravlja o svim prijedlozima za izmjene i dopune izbornog zakona, a da se na kraju izjasne o svakom amandmanu pojedinačno. 57 novo zaraženih osoba zabilježeno danas u našoj zemlji, preminulo 7 pacijenata. Uhićena trojica sudaca Županijskog suda u Osijeku, koje je za korumpiranost optužio Zdravko Mamić. U Tolisi kod Orašja svečano otvorena 15. po redu manifestacija Dani Tolise, koja će trajati do 13. lipnja. Iz Širokog odgovorili na blaćenje kluba zbog završnice košarkaške lige BiH. Poručuju kako su Igokea Borac i Spars dogovoreno odlučili prekinuti prvenstvo. Članovi interresorne radne skupine za izmjene izbornog zakonodavstva BiH usuglasili su se u pogledu metodologije rada te izglasali zaključak da se raspravlja o svim prijedlozima za izmjene i dopune izbornog zakona, a da se na kraju izjasne o svakom amandmanu pojedinačno. Rasprava je pokazala da postoje različita gledišta kada se radi o ulozi Središnjeg izbornog povjerenstva, zbog čega se dosta polemiziralo uz česte replike članova radne skupine. Zamjenik predsjedateljice interresorne radne skupine Bariša Čolak, čiji je prijedlog da se najprije prikupe i razmotre svi prijedlozi, a potom pristupi glasanju pojedinačno o svim amandmanima, naišao na odobravanje članova ove skupine, kazao je kako je dobro da je taj prijedlog izglasan jer bi se u suprotnom moglo zapasti u određene kontradikcije. Na upit o stavovima HDZ-a i SDA u vezi s izbornim zakonom i njihovom eventualnom približavanju, Čolak je odgovorio kako ne može sa sigurnošću tvrditi da je napravljen neki veliki iskorak, ali da ipak smatra da su određeni pomaci napravljeni. Mislim da treba intenzivirati i ovu drugu dimenziju, odnosno drugi dio, dakle sjedanja na političkoj razini, prije svega predsjednika političkih stranaka zajedno sa, da kažem, strukom, kako bi se i ta pitanja ukomponirala i istodobno rješavala sa ovim pitanjima. Mi ćemo vrlo brzo, kad uđemo određena poglavlja, doći do tih pitanja koja su vrlo značajna, a to je provedba presuda Europskog suda, ali jednako tako i provedba odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, prije svega mislim na odluku 23/14, odluku o legitimnom predstavljanju. Dakle, to su krucijalna pitanja, to su zapravo najznačajnija pitanja. I naravno, uz sva ova druga pitanja koja otvaramo, trebalo bi, što je moguće prije, kroz intenziviranje našeg rada doći do zajedničkih rješenja. S druge strane, predsjedateljica interresorne radne skupine Alma Čolo kazala je kako je postojala mogućnost da se Središnje izborno povjerenstvo pojavi kao ovlašteni predlagač, te da prezentira i brani vlastiti prijedlog izmjena i dopuna izbornog zakona BiH koji su objavili na svojoj web stranici. Budući da je to izostalo, Čolo navodi kako je jedna od varijanti da netko od članova radne skupine preuzme rješenja koja je SIP predvidio, te da onda zastupa ta rješenja u svih 20 poglavlja izbornog zakona. Jedini pomak je što smo uspjeli skupiti prijedloge od svih onih koji imaju primjedbe na izborni proces i nevladinih organizacija, i sada imamo zvaničan tekst Centralne izborne komisije, koja je oficijelno organ koji provodi izbore, državni organ, neko ko je najupućeniji u izborni proces. Tako da mislim da sada možemo krenuti sa ozbiljnim radom. Da li će biti političke volje, ja to ne mogu predvidjeti. Iduća sjednica planirana je za 23. lipnja, kada bi se trebala nastaviti rasprava o spomenutim poglavljima izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, parlamentarna skupština BiH konstituirala je interresornu radnu skupinu za izmjenu izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini, u koju je imenovan po jedan predstavnik svakog kluba zastupnika u zastupničkom domu, po jedan predstavnik svakog kluba naroda u Domu naroda, te 3 predstavnika Vijeća ministara BiH. U našoj zemlji zabilježeno 57 novo zaraženih osoba, dok je od posljedica zaraze preminulo 7 pacijenata.
Županija Zapadnohercegovačka jučer je ukinula skoro sve mjere zabrane vezane uz pandemiju koronavirusa. S druge strane, susjedna Hercegovačko-neretvanska županija zbog drugačijih okolnosti ostaje pri praćenju federalnih odluka. Zapadnohercegovačka županija se pomalo vraća u potpunosti normalnom životu i ranije se proglašenjem stanja prirodne nesreće prebacili na vlastitu odgovornost i procjene. Tako je bilo i ovoga puta. Za stanovništvo su ostale uglavnom preporuke, a nakon godinu i pol dana priče o pandemiji jasno je da je oduvijek puno toga je bilo na ponašanju pojedinca, pogotovo u BiH. Donešena je naredba o prestanku važenja naredbe o obaveznom nošenju maske u zatvorenom prostoru. Sada je maske obavezno nositi samo u domovima zdravlja i u domovima za skrb o starijim osobama. Također, pravna lica mogu donijeti odluku kako u njihovim prostorijama je potrebno nositi masku, ali nije više obavezno što se nas tiče. Također, nema više nikakvih ograničenja što se tiče skupova. Zavod za javno zdravstvo i dalje preporučuje da se rade manji skupovi i tjedno će izvještavati stožera o situaciji na terenu koja upravo danas pokazuje kako nema novozaraženih na 70 odrađenih testova. Domovi zdravlja su materijalno-tehnički u pripravnosti u slučaju pogoršanja. Trenutno ukupno 7 oboljelih od koronavirusa na prostoru cijele županije. Situacija se značajno smiruje, tako da je ocjenjeno kako nema potrebe. A i sad su onaj senzone, vjenčanja i ostaloga, s obzirom da je izuzetno povoljna situacija, ocijenjeno je kako je potrebno relaksirati mjere koliko je gotovo moguće. HNG je danas objavio tek 2 novozaraženih na skoro 300 uzoraka. Zdravstveni sustav se vraća u staru kolotečinu, ali i dalje iz ključnih institucija ne žele da se pomisli kako je priča s koronom gotova, posebno pri još niskom postotku procijepljenih. Cijela ova situacija logično iziskuje i neke odluke koje bi bile logične po mnogima, jer treba razumjeti da je naše gospodarstvo, prije svega onaj turistički i ugostiteljski sektor, odavno već na koljenima i da ljudi sa nestrpljenjem očekuju da se život u cijelosti normalizira. Ipak, ponovit ću još jednom, u biranju da li riskirati da ponovno imamo to što smo imali unatrag godinu ili više, ili da s našim dodatnim oprezom izdržimo još malo, koliko god to je lako reći, ali je teško provesti u djelo jer ljudi trebaju kruha. Da nadležni nisu u potpunosti mjere prepustili vlastitom nahođenju, govori i najnoviji dopis. Jučer je krizni stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi naše županije zbog brojnih poziva i medijskih natpisa o tomu kako se mjere koje su na snazi ne poštuju, uputio jedan dopis svim nadležnim institucijama, tu se prije svega misli na jedinice lokalne samouprave i njihove inspekcijske službe, da dosljedno vrše provedbu nadzora mjera koje su u ovom trenutku na snazi, isključivo kako bismo dali još dodatni onaj doprinos da ova dobra situacija potraje, a ako dobru situaciju budemo imali, tako prije ćemo moći otključati, da tako kažem, cijeli život i dopustiti da se život vraća u onu kolotečnu koju svi želimo. Svakim danom sve više učimo o kretanju ove pandemije. Uz dosadašnja iskustva, svi se nadaju puno mirnijoj jeseni nego 2020. Rano jutro uhićena su trojica sudaca Županijskog suda u Osijeku, Zvonko Vekić, Darko Krušlin i Ante Kvesić. Riječ je o sucima koje je za korumpiranost prozvao Zdravko Mamić. Ako su uhitili 3 suca, to je mreža. To nije samo štrik, to je već mreža. Pa ćemo vidjeti, može i USKOK pogriješiti. Naravno da je sve funkcioniralo kao po špagi i kao podmazano, dok stvari nisu postale toliko javne da ih se više nije moglo skrivati. I onda je normalno po ustaljenom obrascu reagirao i dobri, simpatični Medo USKOK. Jutros su, dakle, dogodila se ta uhićenja, one su rezultat izvida koje je USKOK poduzimao svo ovo vrijeme. Dakle, tu se zapravo pokazuje, dakle, da je USKOK radio svoj posao iako je bio kritiziran. Uhićenje ovih sudaca svakako baca lošu sjenu na hrvatsko pravosuđe. Međutim, ovo pokazuje da nema nedodirljivih, da je svatko treba odgovarati za nedjela koja počuni. Ovi događaji su definitivno utjecali da i onako loš status i ugled u javnosti koji ima hrvatsko pravosuđe se naruši još dodatno. Dugo vremena će trebati da mi iz ove teške situacije
govorimo o pravosuđu, izađemo i da povratimo ugled i da ljudi koji se pojavljuju kao stranke vrate povjerenje koje su imale do sada u hrvatsko pravosuđe, odnosno odluke koje su se donosile na Županijskom sudu Osijeku. Što se sudaca tiče i udruge sudaca, u primarnom interesu da se utvrdi istina i da kakva god istina bude, da se onda u skladu s tom istinom postupa. Bilo je teško očekivati da državno odvjetništvo neće provesti temeljitu istragu, dakle da neće provjeravati sve navode gospodina Mamića koji je iznio na račun sudaca. Međutim, s druge strane, dakle i on je obuhvaćen tim postupkom, tako da vrlo vjerovatno da državno odvjetništvo nije moglo odoliti situaciju u kojoj će njega procesuirati, pokušati ga dobiti u Hrvatsku i onda sve to skupa zapravo rješavati ovdje u paketu, sve te njegove navode, sve sumnje koje su se pojavile i sve ono o čemu on govori u medijima proteklih mjeseci. Turistički djelatnici ogorčeni su na vijeće ministara. Sezona je stigla, a stranih turista nema. To i ne čudi s obzirom na to da je još uvijek jedini način ulaska u zemlju negativan PCR test, bez obzira na cijepljenje i potvrde. Bez obzira na potvrdu o preboljelom virusu, negativan antigenski test ili potvrdu o cijepljenju s dvije doze, strani turisti u BiH mogu ući isključivo s negativnim PCR testom. Ako ta odluka ostane i dalje na snazi, Bosni i Hercegovini ne gine propala sezona. Turistički djelatnici svoje nezadovoljstvo iskazuju već dva dana ispred zgrade institucija u Sarajevu. Razgovarali sa ministrom Grubešom, ponovo mu iznijeli naše probleme i poteškoće i zaista očekujemo da će prije svega ovaj se prijedlog naći ponovo na sljedećoj sjednici vijeća ministara koja se održava u petak i da će biti izglasan. Ako ne bude usvojena, onda zaista ne znam. I onako je već prekasno za bilo kakav govor o sezoni. Već je polovina šestog mjeseca, ljudi planiraju godišnje odmore puno prije. Podršku prosvjedima dali su i turistički djelatnici iz HNŽ-a ogorčeni zbog trenutačnih mjera prilikom ulaska u zemlju, a u nadi da će vijeće ministara što prije promijeniti odluku. Da je odluka zakašnjela, trebala je sigurno biti davno, dakle na početku, pred sezone, međutim, kad god dođe, dobro je došla. Bolje je bilo da je ranije, ali evo, šta ćemo ja. A to što odluka nije došla, razlog je otkazivanja brojnih rezervacija. Koji su planirali doći, ne znam, u šestom mjesecu, otkazali, jer ne može doći. Dakle, obitelj, ne znam, četiri člana da plati taj test, treba im 100 eura otprilike po glavi. Uzevši u obzir sve okolnosti, prošla sezona u Neumu je bila dobra zahvaljujući domaćim i turistima iz Srbije. No, s obzirom na činjenicu da Crna Gora više ne traži nikakve potvrde i testove, ne znamo kakvu sezonu Neumljani ove godine mogu očekivati. A u Sarajevu su danas prosvjedovali i liječnici, okupljeni oko Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BiH. Ako federalna vlada ne pokrene proceduru usvajanja zakona o reprezentativnosti, zaprijetili su i generalnim štrajkom. Da ubrzamo usvajanje zakona koji nama život znači. Dakle, mi smo do sada 4 godine se borimo za taj zakon i nismo stekli još uvijek reprezentativnost, odnosno da budemo uvaženi kao socijalni partner. To je u osnovi ono što mi želimo. Dakle, da ravnopravno razgovaramo, da utičemo na zdravstveni sistem za dalji razvoj zdravstvenog sistema i da budemo ravnopravan socijalni partner vladi federacije kao i kantonalnim vladama. To je naš osnovni cilj. Čekamo da federalna vlada uradi ono što je trebala uraditi prije 4 godine. Naime, federalna vlada, odnosno Ministarstvo rada i socijalne politike i federalna vlada u cjelini je bila dužna po zakonu o radu iz 2016. da negdje u julu 2017. usvoji zakon koji evo 9. juna 2021. još uvijek nije usvojen. Zakon kojim se rješavaju statusna pitanja sindikata i poslodavaca direktno, a indirektno članova tog sindikata. Podsjećam javnost da je sindikat doktora okuplja 92% svih doktora u Federaciji Bosne i Hercegovine i ovo je jedini način da doktori riješe svoja statusna pitanja i da nam se ne desi ono što se je dešavalo do 2017. egzodus doktora praktično. Ovaj nemar vlade je više nego žalostan. Umjesto da su doktori danas u ambulantama na raspolaganju pacijentima, vlada nas ponovo nakon 2 godine tjera na ulice. Mi smo i prije 2 godine rekli da vlada ne vodi brigu dovoljno o stanovništvu Bosne i Hercegovine, a to se do danas i tekako potvrdilo. Doktori su ponovo na ulicama, vlada od nas želi napraviti radnu snagu koja nema pravo boriti se za svoja prava. Ta vremena su prošla i mi na to nećemo pristati. Ne samo da je pokazala nemar za doktore, nego je pokazala da im je zdravstvo u potpunosti apstraktan pojam.
da se ne znaju brinuti za zdravstveni sistem koji je građanima itekako bitan. Od nenabavke opreme na početku pandemije, preko nabavke respiratora, do nenabavke vakcina, itekako su pokazali da su zakazali na svim područjima zdravstva i neka krenu sutra sa rješavanjem pitanja u zdravstvu. U Tolisi kod Orašja svečano je otvorena 15. po redu manifestacija Dani Tolise. Održava se pod visokim pokroviteljstvom predsjednika federacije Marinka Čavare, a trajaće do 13. lipnja. Dani Tolise održavaju se od 2007. godine u organizaciji zaklade Terra Tolis, jednu od najznačajnijih kulturnih manifestacija u Županiji Posavskoj, i ove godine je otvorio predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara. Posebno zadovoljstvo, više ne brojim koji put, pošto sam prošle godine proglašen za počasni građanin Tolise. Uvijek sa zadovoljstvom ovdje u prekrasnim predjelima, prekrasnim ljudima, u jednu vrijednu tradiciju koja evo čuva od zaborava sve one tradicije ovog kraja. Uz, da kažemo, taj napor koji uvijek iskažu organizatori, Terra Tolis, zaklada koja omogućava evo, da svi ljudi na neki način izvučemo iz drugih jednu pozitivnu stranu naše života i tradicija koja stvarno zaslužuje da bude poduprta evo, i s ove razine koje dužnost koju obnašamo. Na početku programa brojni visoki uzvanici govorili su o uspješnosti manifestacije, dodijeljene su i plakete s prigodnim darovima, a pozdravne riječi uputio je i predsjednik organizacijskog odbora Dana Tolise Daniel Dominković. Posla je bilo jako puno, i međutim nismo posustali niti u jednom trenutku. Napravili smo sve ono što smo mogli, dali smo sigurno sve od sebe, kompletan upravni odbor i svi oni koji su okupljeni oko zaklade. Prije nego što bilo što drugo kažem, ja se moram zahvaliti velikom broju volontera koji su i ove godine dali svoj veliki doprinos i učinili da ove dane Tolise organiziramo, ja se nadam, bolje nego ikad do sada. Posjetitelje 15. dana Tolise očekuju još bogatiji sadržaj nego prethodnih godina. Imali smo u susret manifestacije jednu regatu na Savi koja se pokazala kao iznimno dobra i vjerujem da će već ući i od iduće godine ući u stalne sadržaje. Nakon svečanog otvorenja sutra imamo kazališnu predstavu, šahovski turnir, biciklijadu, igrarijadu, more, jedno zanimljivih sadržaja. U sklopu otvorenja održana je promocija knjige Fra Zvonka Benkovića pod nazivom Pričam ti priču, izbor iz usmene književnosti Toliškoga kraja, koja sadrži više od 500 priča, bajki, mitova, legendi, igara i pjesama. O knjizi su uz autora govorile i profesorice Đurđica Jezerčić i Ljubica Nedić. Danas i sutra traje humanitarna akcija članova udruge Mladih Korak Brnjaci, Crvenog križa općine Kiseljak i lokalnog tima Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini pod nazivom Kolačić za Adelinu. Prikuplja se oko 3000 maraka za putne troškove i dvomjesečni smještaj za majku i 11-mjesečnu nepokretnu djevojčicu Adelinu Pandžić, kojoj je jedna poliklinika iz Splita darovala besplatnu fizikalnu terapiju. Ne možeš ostati ravnodušan pa da ti je srce kogledčer, jer dijete od 11 mjeseci Adelina Pandžić je nepokretno. Trebaju joj fizikalne terapije kako bi koliko toliko napredovala. Poliklinika Glavić iz Splita će 2 mjeseca svaki dan besplatno pružati tretman. Ali gdje je novac za put i smještaj u Splitu? Djevojčica će otići 15.6. u Split na polikliniku Glavić koja će joj besplatno darovati dvomjesečni sam taj tretman, međutim sami putni troškovi, ali sam taj smještaj 2 mjeseca u Splitu koštaju, tako da se sama porodica Pandžić obratila na adresu Udruge Mladih Korak. Isto tako u ovoj akciji učestvuju pored Crvenog križa, Udruge Mladih Korak, sama asocijacija srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini, sam naš lokalni tim u Kiseljaku, tako da evo danas i sutra organiziramo tu akciju. Prodajemo same kolače koje smo mi napravili, cijena nije određena onoliko koliko je ko mogućnost. Iskreno se nadamo da ćemo zaista prikupiti taj novac da našu Adelini, djevojčici iz Bilalovca, obezbijedimo tu neku nadu za bolju i samostalniju budućnost. Ne znamo kako je uopće obitelj Pandžić stupila u kontakt sa zdravstvenom ustanovom u Splitu, ali njihov potez je za čistu desetku.
Porodica je kontaktirala tu polikliniku Glavić i samo rukovodstvo, hajde tako da kažemo, s obzirom da su bili upućeni u cijelu situaciju, da u pitanju, jel, složit ćemo se, jako malo dijete, oni su odlučili da daruju, tako da moram spomenuti da se sama majka od djevojčice Daline nama obratila, tako da smo mi odmah brzo potezno odmah odreagirali, napravili humanitarnu akciju. Za sada akcija super protiče, nadamo se da će danas zaista biti veliko odaziv, a bome istra da zaista prikupimo taj novac. Pa s obzirom da smo Vanessa i ja članice sve tri organizacije, ja sam se javila Mateju i pitala ako možemo i mi da pomognemo. Hoće li srednju školu si onda nešto prikupiti? Hoće, trenutno ima još 10 članova u Kseljaku na štandu. Predivna, naša udruga uvijek pravi najbolje akcije i drago nam je da pomognemo našoj sugrađanki koliko god je to u našoj mogućnosti. Žitelji Kiseljaka će i sutra moći kupiti kolačić za Adelinu na Brnjacima i u središtu Kiseljaka. U slučaju da niste čuli za današnju akciju, pozivam vas da nam se pridružite i sutra da pomognemo maloj Adelini. Nakon što je transfuzijski centar Mostarske bolnice uputio apel zbog nedostatka zaliha krvi, danas je na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti održana dobrovoljna akcija darivanja. Prikupljeno je 9 doza. Ovo je druga akcija darivanja krvi ovoj godini koju organiziraju studentski zbor Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti i Odjel za transfuziologiju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Darivanju ukupno pristupilo 14 osoba. Od čega ih je 9 uspješno dalo krv. Nam je već treća, četvrta akcija, znači darivanja u zadnjih 15 dana na sveučilištu. Da vam budem iskrena, nekad je to bilo znalo biti puno bolji. S tim da ne možemo biti ni nezahvalni, reći da je loša situacija, nije loša, nama je svaka doza u ovoj sad krizi koju imamo s krvlju presvijeta, prevrijedna. Dok je nekim ovo prvi put, nekolicini studenata darivanje krvi postalo je navika. Darovao sam 5 puta krv, obično se javlja na ove akcije na fakultetu ili po potrebi, ako nekom je potrebno, vrlo rado se odazove. Gledam da se odazove na svaku ovu akciju koja se organizira sveučilišna, ili ako je nekom potrebno, ako mogu nekom pomoći, ako su u mogućnosti. Doktorica Martina Grgić još je jednom pozvala sve one koji mogu da daruju krv. Apelira se znači na stare darivatelje i na sve zdrave osobe dobi od 18 do 65 godina koji do sad nisu darivale, a zdravstveno sposobne da daruju krv. Situacija je, kako bi vam rekla, najljepši i najblaži, teška, nije nimalo jednostavna. Naime, mi smo bili u štrajku jedno izvjesno vrijeme, ovi hladni, znači operativni zahvati koji nisu hitni su odgađani i sad je došlo vrijeme da se ljudi moraju operirati, tako da su nam potrebe prevelike, znači. Na kraju opet napominjemo, bolničkom liječenju svakodnevno su potrebne doze krvi koje ovise o našoj dobroj volji. U Širokom Brijegu održana je konferencija za medije Hrvatskog košarkaškog kluba Široki. Povod je neodigravanje završnice prvenstva BiH i blaćenje imena kluba Specare. Medijima se obratio predsjednik kluba Igor Jelčić. Proteklog vikenda u planu je bilo odigravanje završnice košarkaškog prvenstva BiH. Nakon što je Gokeja odbila organizirati završnicu, Široki je preuzeo na sebe. Nažalost, po košarku ostale tri ekipe nisu se pojavile. I Gokeja, Sparc i Borac odbili su igrati i htjeli da se sezona nakon Lige 6 proglasi završenom. No Košarkaški savez i Hrvatski košarkaški klub Široki postupili su po pravilima, te je Široki po 11. put postao prvak, ovog puta bez igre u završnici. Mi smo pokale naučili osvajati na terenu. I mi se ne radujemo ovome pokalu. On će ući povijest kao 11. pokal koji je Široki osvojio i on je tu. Mi mu se ne radujemo ni pokalu ni medaljama. To sam i par dana dok se još nije znalo hoće se igrati ili neće se igrati. Isto tako rekao. Iako je na početku sezone odlučeno kako će se prvak i klubovi koji idu u ABA 1 i ABA 2 ligu saznati nakon Final Fora, očigledno su ekipe i Gokeje, Borca i Sparsa mislile da su veće od Saveza. Predsjednik Širokog pokazao je dokaze kako su glavni ljudi triju ekipa bili za odigravanje Final Fora, sve dok im se stanje na ljestvici nije posložilo. Feđa Jovanović prvi, da je suglasan sa prijedlogom Širokog, budući da se uklapa sa već donesenom odlukom upravnog odbora.
Tako da je njegov prijedlog da se igra Final Four. Iza toga, dva čovjeka iz Igokeje, Siniša Kovačević. Pozdrav, suglasan sam s prijedlogom KK Širokog da se postre odigrani 6 kola. Odigra Final Four, 4 prvoplasirane ekipe. Prvi dan, prvi četvrti i drugi treći. Drugi dan finale i za treće mjesto utakmica. I da to bude konačan poredak. Organizator da bude prvoplasiran iz Lige 6, a troškove da snosi košarkaški klub Igokeja. Jasno da ne može jasnije, čak i za košarkaške laike. Košarkaški savez izdao je dopis gdje je kronološki sve objašnjeno. Na pitanje novinara o mogućim sankcijama prema klubovima koji nisu došli na Final Four, Jelić je rekao da odluka neće biti nimalo lagana. Propozicije su jasne. Ja ne prizivam ništa, niti se veselim ničemu od toga. Ali mislim da upravni odbor ima sad jedan težak zadatak ispred sebe i da moraju donijeti odluke. Ne znam, znam da im nije lako sigurno. Prvoplasirana ekipa Širokog dobila je poziv za sudjelovanje u FIBA Ligi prvaka. Odluku o eventualnom nastupu i o planovima za sljedeću sezonu Široki će javnost upoznati krajem tjedna. A ženska košarkaška reprezentacija naše zemlje započela je završne pripreme za Europsko prvenstvo, koje će se ove godine održati u Francuskoj i Španjolskoj. Nakon mjesec dana priprema, izabranice izbornika Gorana Loje s nestrpljenjem očekuju početak eura, na koje se BiH plasirala prvi put nakon više od 20 godina. Slijedi na ovih posljednjih finalnih 7 dana do putovanja u Francusku, a što se tiče protivnika, znači jako teška grupa. Belgija, jedna od najkvalitetnijih ženskih reprezentacija u Europi posljednjih 10 godina, Turska uvijek dobra i u muškoj i u ženskoj kategoriji, jedna velesila, dovoljno reći da prva zemlja broji preko 80 miliona stanovnika i da imaju ogromnu bazu košarkaša i košarkašica. I što se tiče Slovenije, ekipa koja ima neku konstantu posljednjih godina u učešću na evropskim prvenstvima, jaka grupa, naravno, mi ćemo dati sve od sebe. Nama je cilj bio plasman na ovo evropsko prvenstvo nakon 22 godine što smo ju radili, a isto tako ćemo pokušati da nekog od ovih renomirani protivnika iznenadimo i što bi nam bilo dovoljno za prolazak u drugi krug. Imali smo djelimičnih problema, povreda Marce Gajić, ona je tek nakon 6 mjeseci neigranje utakmica odigrala 3 od ove 4 utakmice. Drago nam je što se vraća u dobru formu. Jenquil Jones nam se priključila juče zbog obaveza o WNBA ligi i mi sigurno s njom imamo jednu potpuno drugu dimenziju, znači dimenziju kvaliteta naše ekipe, podiče dodatno taj kvalitet, radi se od jednog od najboljih košarkašica WNBA lige trenutno. I vjerujem jednu od najboljih košarkašica koja će nastupiti na ovom predstojećem evropskom prvenstvu. Ostale igračice su spremne, zdrave. Toliko u Dnevniku, poštovani gledatelji. Ostanite uz naš program, slijedi novo izdanje emisije Izdvojeno. Ugodan ostatak večeri.